Zaljubljeni ljudi se ponašaju drugačije. Evo i kako. Zaljubljenost je jedan od najljepših osjećaja koje ljudi mogu osjetiti, a nerijetko i ostali oko njih mogu lako s lakoćom prepoznati da se kod njih nešto događa. I dok se parovi trude da taj osjećaj zadrži što duže, stručnjaci vjeruju kako se njihovo ponašanje za vrijeme zaljubljenosti mijenja. U nastavku videa saznajte šta je kod njih drugačije. Slabiji osjećaj boli. Istraživanje provedeno na sveučilištu Stanford pokazalo je da osobe koje su zaljubljene imaju veću toleranciju na bol. Tako će i menstrualni bolovi, na primjer, biti manje bolni kod zaljubljenih žena. Intenzivniji osjećaj sreće. Naučnici sa instituta Kinsey proveli su studiju tokom koje su otkrili kako mozak zaljubljene osobe reaguje isto kao kod osobe koja je uzela kokain. Kao razlog tome navode otpuštanje hormona dopamina, stoga svakako pokušajte osjećaj zaljubljenosti zadržati što duže. Žele usrećiti druge ljude. Jedna od prirodnih reakcija zaljubljenih osoba svakako je ona da svoj osjećaj sreće žele podijeliti s osobama u svojoj okolini, a posebno s partnerom. Stoga će zaljubljeni biti itekako kreativni i velikodušni u toj fazi veze jedno prema drugom, ali će svoju sreću htjeti prenijeti na svoje prijatelje. Srce prepoznaje zaljubljenost. Ko bi rekao, naučnici sa sveučilišta Kalifornija proveli su istraživanje koje je pokazalo da se srce dvaju osoba koje su zaljubljene jedno u drugo u tom trenutku sinhronizira. Ako ne vjerujete, isprobajte. Ako vam se sviđa ovaj video, idite na subscribe kanala, lajkajte video i podijelite video s prijateljima. Pišite vaše mišljenje o ovoj temi u komentarima i dajte nam prijedlog za temu novog videa. Podržite naš rad tako što ćete nas zapratiti na društvenim mrežama. Jednostavnom registracijom profila na našem portalu mi vam dajemo mogućnost besplatne objave članaka na panelu za naše autore, gdje pišete naslov, tekst i odabirete sliku i kategoriju vašeg novog članka. Možete objaviti beskonačno mnogo članaka na razne teme. Svaki vaš objavljeni članak promovišemo na društvenim mrežama. Također, pojedini vaši članci se mogu naći i na našem YouTube kanalu. Dobrodošli ste u naš autorski tim i na naše društvene mreže. Sigurni smo kako svako ima nešto za objaviti kako bi i drugi mogli pročitati i edukovati se. Otkrijte sve pogodnosti koje nudimo i ne zaboravite, u potpunosti je besplatno.